Vraćamo se sa našim telefonskim pozivima. Ispred općine Novi Grad, kandidat za načelnika četvorke za općinu Novi Grad je gospodin Adnan Delić. Dobroveče, on je sa nama na vezi. Dobroveče. Evo, u općini Novi Grad je obustavljeno brojanje glasačkih listića. Tako je, dobili smo informacije da je obustavljeno brojanje glasačkih listića i naravno građani i simpatizeri Stranka četvorke su se okupili da izraze svoje nezadovoljstvo, odnosno sumnju u određene izborne procese. I evo, nakon što su naši posmatrači četvorke vraćeni na svoja mjesta, ljudi su se razišli, zamolili smo ih da se raziđu i sada je sve kako treba. Dakle, udaljeni su posmatrači? Posmatrači su prvobitno bili udaljeni i to je naravno izazvalo nezadovoljstvo kod svih simpatizera, članova četvorke. Ostali su glasački listići u sali i nisu posmatrači četvorke bili u mogućnosti da posmatraju procese, a prije toga je svakako raspuštena opštinska izborna komisija, odnosno rekli su da će prekinuti proces prebrojavanja glasačkih listića, da će ga tek nastaviti sutra. I naravno, nakon toga su se okupili simpatizeri Stranaka četvorke. Ali evo, sad možemo da kažemo da je sve vraćeno u normalu i da će sve biti kako treba. Dakle, tokom tog perioda specijalna policija je čuvala općinu Novi Grad, je li tako? Još uvijek je tako. Dobro. Dakle, neizvjesna je trka još uvijek. Šta očekujete? Uvijek očekujemo pobjedu. Trka je svakako neizvjesna. Do samog kraja postoji još biračkih mjesta koja nisu prebrojana. Postoje glasovi COVID tima, mobilnog tima i glasovi dijaspore koji kada se prebroje, tek tada ćemo imati konačne rezultate. Sve dok CIK ne izda svoj rezultat, mi nećemo proglašavati sigurno nikakvu pobjedu. Dakle, čekaju se zvanični rezultati. U Ilijaš je dolazio gospodin Konaković. Da li je dolazio ispred općine Novi Grad? Koliko ja imam informacije, nije. Dobro, u općini Novi Grad je, evo, informacije sa terena. Došlo je do smirivanja situacije. Dakle, kako smo čuli od gospodina Delića, udaljeni su posmatrači četvorke, ali sada je sve u redu. Je li tako? Tako je. Sada je sve ok i mislimo da će tako i biti. Proces prebrojavanja glasova se nastavio? Proces prebrojavanja glasova se nije nastavio. Nastavit će se sutra. Dobro. Hvala vam puno na ovim informacijama, gospodine Deliću. Hvala vama. Prijatno.